Nakon prekida građevinskih radova zbog turističke sezone, otvoreno je gradilište u Miholašćici na otoku Cresu. Nastavljaju se radovi na poboljšanju vodokomunalne infrastrukture. Znači, ovim projektom se dobiva to da ove kuće koje su u Miholašćici će imati priključak na kanalizaciju, uspuće se obnoviti vodovodna mreža, tako da ćemo podići standard i domaćeg stanovništva i ostvariti mogućnosti za razvoj turizma. Nastavkom radova zadovoljan je i creski gradonačelnik. Ta aglomeracija će zapravo mještanima Miholašice i okolnih mjesta omogućiti stabilno vodoopskrbni sustav i rješavanje otpadnih voda, što je zapravo standard nekakav u 21. stoljeću. Radovi u Miholašćici dio su velikog projekta poboljšanja vodokomunalne infrastrukture vrijednog 387 milijuna kuna bez PDV-a, od čega je 68% sufinancirano iz europskih fondova. Obuhvaća radove na otoku Cresu i Lošinju. U Sunčanoj uvali, odnosno u Čikatu, također se radi punom parom. Projekt aglomeracije koji sad će naši građani i svi naši posjetitelji moći pratiti u ovom narednom razdoblju do konca 2023. značajno će obilježiti kvalitetu života, odnosno svakodnevni život, rekla bih prije svega svih naših građana, s obzirom da je to jedna zaista, rekla bih, najvažnija kapitalna investicija koja će se odigravati na području Cresko-Lošinjskog arhipelaga. Na području Cresa, Martinšice, Nerezina, Malog i Velog Lošinja radovi će se izvoditi na 20 lokacija. Najveći benefit za građane je spajanje na suvremeni kanalizacijski sustav.